Zaustavi se vjetre, pita bi te nešto. Viđaš li mi vrat i pita li za mene? Prolazi ja jesam krajevima tvojim, draga te još volim cijelim srcem svojim. Piju li nam vuci sa izvora vodu? Da li nam slavuj pjevaju u zoru? Kukovi se kriju i piju ti vodu, veseli slavuj pjevaju u zoru. Čast nam je i zadovoljstvo što Hrvatska radiotelevizija iz Knina šalje ovako lijepe slike ljubavi i zajedništva. Složit će se zasigurno sa mnom i prvi čovjek HRT-a Siniša Kovač. Tako je, u ključnim trenucima HRT je bio ovdje za vrijeme Domovinskog rata, oslobođenja, obrane oslobođenja. Pa evo i večeras, odnosno danas kada se slavi Dan pobjede, Dan hrvatskih branitelja. Oluja emocija je ovdje večeras. Ponovno smo povezali cijelu Hrvatsku. Pozivi stižu sa svih strana. Stoga, evo, uživajmo u pjesmi i tko može zaista neka se uključi i neka donira za obnovu Vukovarskog vodotornja. Hvala lijepa Siniša, hvala i vama poštovani gledatelji koji pozivate 060-9084. Kako mi je mati, odkad srce nije? Da li sada stari priko više pije? Mati ti je dobro, ne znam možda krije. Otac ti odavno dolazi, a nije. A šta mi je sa bratom, kažu veliki. Sigurno je baka bolesna ko prije. E još ti se braco oženija nije. Baka ti još dida pribolila nije. Bolila nije. Da čujemo. Vjetre stinare, vjetre stinare, vjetre stinare. Voilà. Pozdrav